Jem dojem da se više bojite mene nego što se ja bojim vas. Tak ste mi nekako svi stisnuti, ko da nije kraj školske godine, akademske godine. Ko da nema razloga za radost i ko da ne počinje jedno dugo, toplo ljeto. Ja ne znam kako vam pomoći. Pokušali smo sa divom, ali vidim da to ne pomaže. Opustite se malo. Ne bojite se. Ima vremena u životu kad će se bojati. Sad se opustite lijepo, uživajte. Ovdje je sve o Isusu Kristu i kako On radi tako i mi moramo raditi. Ja bih htio samo podijeliti kako ovo što Isus radi sa učenicima, to je neki ko obrazac koji se ponavlja sa Čirilom i Metodom, a i sa vama sada. Pa, evo, počujte. Isus šalje svoje učenike u svaki grad i svako selo gdje on ima doći. Čirili i Metodije su tamo negdje iz Grčke, iz Soluna, krenuli gore do Moravske, koja je prilike negdje Češka, Slovačka, i nisu oni baš puno morali birati u tome. A i vi se isto vraćate u Mrdušu, Donju, Bušetinu, Pčelić, Lastovo, Vis, Vranu, Crikvenu, Pirovac, Silbu, kako se zove ono mjesto kraj Virovitice, Stari Gradec, Baranju, Liku, Bosnu, svako ide doma. I vi isti imate isti zadatak kao što su imali prvi učenici, kao što su imali, znači to je prva sličnost, druga sličnost. Imate isti zadatak. Isus je rekao svojima dečkima i curama, ajde tamo prije mene i liječite bolesnike i navješćujte im evanđelje. Radili su ono najbolje što su znali. Čirile Metodije su znali najbolje pisati, čitati, pa su učili te slavenske narode čitati i pisati. Tek toliko, ja ne znam da li imate vi, da ste vi svjesni koliko je to važno naučiti čitati i pisati, koliko je to kasno došlo do slavenskih naroda. Zato vam želim samo jednu usporedbu reći. Staroindijska književnost je krenula od najkasnije 1000 godina prije Krista. A mi smo krenuli 10 tisuća godina poslije Krista. Znači, ipak je, u Grka je već Ilijada bila tamo, pismeno je bilo u 5. stoljeću, a mi smo tek u 10. dobili nešto, kao Hrvati. I slavenski narodi kao takvi. Što ima svoje prednosti i mana? Znači, apostoli su liječili i navješćivali, liječili. Čirili Metod su učili pisati, a svaki od vas ima neke svoje darove koje treba u tom Pčeliću, Bušetini, Vrgorcu, Visu upotrijebiti. I kao što se to piše o tim natječajima za Europsku uniju, za dobrobit lokalne crkvene zajednice. I treća stvar koja je isto, neko će vas hvaliti, a neko će vas kuditi. Učenici su došli tamo i neko ih je primio kuću, neko ih nije primio. Čirili Metodi su došli ovdje, neko je na naše prostore gore otišlo, pa su neki primili, a neki su ih izbacili. I tako vi, dok se vratite u svoja mala ili velika mjesta, ipak neko će vas primiti, neko će vas izbaciti. I bilo bi dobro da se sad već vježbate na to da kad vas ne prime vaša mjesta i kad vas jednostavno izbace van, da se naučite s time nositi, to je dobra vještina, jer toga će biti u životu jako puno. I zadnja stvar koja je sličnost, Isusovi učenici i Čirile Metodije, i vi i ja, mi moramo navješćivati evanđelje. Ponekad je bolje to raditi bez riječi, tako da tiho zatvarate vrata, usisavate svoju sobu, napišete svoje stvari koje ste trebali napisati, vratite dugove koje imate i ako treba nekom pomoć, pomognite. Tako da neko, da vas niko ne treba znati zašto to raditi. A svaki dašnje stvari, tu ima toliko stvari koje treba napraviti. I u obitelji, i u lokalnoj zajednici, i u župi, gdje god dođete sa prijateljima. I sad bi ja malo iskoristio da kažem o tom Pčeliću.
Ivona i Tomislav Bišćan su došli ovdje u Skac i vratili, završili svoje vrijeme ovdje i vratili se u Pčelić. Pčelić, to vam je mjesto kraj Suhopolja, Suhopolje je mjesto kraj Virovitice. A u Virovitici žive mistici, tako da i kraj Virovitice. I oni su tamo došli, pokrenuli su svoju malu udrugu, to malo Pčeliće, da pomognu lokalnim ljudima i oni su tamo navješćivali evanđelj na svoj način. Tako bi vas ja htio ohrabriti da svi u svojim malim mjestima, u svojoj obitelji i sa svojim prijateljima učinite nešto dobro. Svaki na svoj način, sa svojim darovima. I na taj način jednostavno učinite ono što je Isus tražio da činimo. Da kažete ljudima da je kraljevstvo Božje blizu. I nemojte to raditi s riječima, nego s djelima. Molite se za ljude, ja ću vas progoniti, neće se slagati s vama, ali vi činite dobro. Činite dobro i nemojte se bojati ničega. Kad god vam dođe strah ili neugoda ili sram, onda se sjetite da je Krist isto prošao kroz sve to, da iste stvari ima. I to naše kršćanstvo, ako se ne vidi u tom našem svakodašnjem životu, onda njega nema. To se mora vidjeti tamo ko pere WC, ko pere čaše, ko usisava, ko ide u dućan, ko pomaže drugim ljudima, ko kosi travu, ko pomaže baki preko ceste i milion malih stvari. Ko odlučuje na velikim ili malim razinama. Kad dođemo u neku školu i onda kad vam ravnatelj kaže vi ste drugačiji, to je to. Kad dođe u neku tvornicu ili firmu, kaže direktor, vi ste nekako drugačiji, a ništa niste govorili. Kad dođete, prolazite ulicu i kaže vam neko, vi ste nekako drugačiji. O čemu se tu radi? Zašto ste vi drugačiji? Što vi to imate, a mi nemamo? Zašto vi na tako drugačiji način radite to obične stvari? To je ono što mi želimo. Inače ćete imati mir i radost i dobro ćete spavati, imat će dobar apetit i bit će vam dobro kad je hladno i bit će vam dobro kad je vruće i bit će vam dobro kad vas komarci piku i bit će vam dobro kad imate novac i kad nemate novaca. Bit će vam dobro kad ste našli sandale koje volite i kad ih niste našli. Bit će vam dobro kad je ručak slan i kad nije slan. I neće vas biti strah ako vam neko prijeti, neće vam biti strah teškoća. Jednostavno će imati Krista pred sobom. Znači što god se dogodilo, samo se sjetite što bi on sad uradio. To onda radite vi. I to je svaki dašnji kruh, to je tako jednostavno. Samo to treba raditi. Ništa više. Samo to treba raditi. Kako pjevate, kako svirate, kako ministrirate, kako čitate, kako poslužujete čaj, kako dočekujete nove ljude koji dolaze u naše dvorište, kako ih ispraćate, kako čistite posle nas, kako čistite u baziliku, kako se pozdravite s ljudima, kako pospremate svoj stol, kako pospremate ono što je ostalo u veš mašini, a niko vam nije rekao, kako pospremite mrvice na stolu posle doručka. To su sve male stvari, ali tu se vidi gdje smo i šta smo. I nemojte se bojati toga i nemojte se bojati reći da ste Kristovi i nemojte se bojati probati. Ako se bojite probati raditi kao to što Krist kaže, evo napravite eksperiment od 2 tjedna. Probajte to raditi. To je kao da vas ja učim plivati, a vi nećete u bazen skočiti. Nećemo naučiti plivati. Morate si napraviti eksperiment. Pa onda ako, evo ja se izazivam, pa nakon 2 tjedna im reći li to funkcionira ili ne funkcionira. Ako funkcionira, tako nastavite dalje raditi. I nemojte slušati mene, nemojte gledati mene, jer ja vam tu nemam baš puno šta, nekakav uzor. Bitno je gledajte Krista, gledajte svece, gledajte Čirila Metoda, gledajte naše hrvatske ili ne hrvatske svece i slijedite ga. To vam je sve. E tako. I onda možete biti kao blaženi Augustin Pro, kojeg su ubili u Meksiku, kojeg su tražili, kao prije nego što su ga streljali, da mu stave povez preko očiju. On je rekao, ja se ne bojim smrti. Maknite mi to. I onda je samo raširio ruke, rekao je, živio Krist kralj, onda su ga ubili. To je to. To je doslovno to.
A svako od nas će umriti prije ili kasnije, pa bolje sad pripremite nego kasnije. Život je puni, ljepši, sočni, mirisni, mekši. Kad hodate s njime. Tvrda klupa na modroma nije tako tvrda. Jedinica nije tako bolna. Ak te cura ostaje, ne boli tako, ak te dečko ostaje. Drugačije sve. Ali ako ne možeš, ko blaži na gostin prvo reći, ono, evo, pucajte sada, onda ima prostora za rad. Pa radite na tome ovo ljeto. Budite spremni da kad vam neko dođe i kaže, čiji si? Me ti kažeš da vam živio Krist kralj, pa pucaj sada. I ako neko kaže, ajmo maznuti ove 2 milijuna eura, ti kažeš, živio Krist kralj, neću. Ako neko kaže, ajmo se švercati, ti kažeš, neću. Ja hoću pošteno živjeti, pošteno raditi u malim stvarima. Zašto? Zato što je Krist kralj, evo.